Ja kažem laudetur, ti kažeš Jezus, ja kažem Kristus, ti kažeš Semper, ja kažem laudetur. To je previše ovih stjeckanja. Dobro, ajde, kako hoćeš. Ti rec laudetur, Jezus Kristus, ja ću Semper laudetur i dobro. Ajde, evo ruke. Ajde, snimaj mali. Laudetur Jezus Kristus. Semper laudetur. Ova dama pored mene zove se Lea Majski, a moje ime je Antonio Bebek. Mi smo ovdje da vam predstavimo novu emisiju koja se zove kako? KG Retrovizor. I koja će se emitirati svakih 2 tjedna petkom u 5. 5 ujutro? 5 popodne, mislim, to se tako misli, da. KG Retrovizor je zamišljen kao mozaična emisija. Šta je to uopće mozaična emisija? Pa mislim, ne znam, ali mislim, prostor je tu pa ga mogu... aj molim vas! Hvala. U mozaičnoj emisiji možemo očekivati sljedeće. Zanimljive reportaže. Možemo očekivati da ćemo saznati o najvažnijim događajima koji su se dogodili i organizirali u našoj školi. Govorit ćemo o aktualnim temama, važnima za mlade, ali i za općenito naše društvo. I na koncu da ćemo ugostiti jako zanimljive goste. A ono što je važno, od vas očekujemo da nam u komentarima na YouTube pišete koga bi željeli da dovedemo ili što očekujete od naše emisije. A da mi jedemo i snimamo, to je bilo fora. Ova školska godina nije započela s našim KG Retrovizorom, ali o bogata 2 tjedna imamo zasigurno što za reći. Pa je tako prvi dan započeo programom u dvorani Svete Terezije Avilske, a budući da je školska godina ove godine počela nešto kasnije, Bebek, šta je bilo drugi dan? Drugi dan ti je bio dan Hrvatskog olimpijskog odbora. Treći dan su naši prvaši i drugaši išli u berbu. Šta misliš, ili se iskreno dalo ići tamo? Pa... Iskreno, kome bi se dalo ići u berbu? Ali mislim da je najbolje da pogledamo izjave naših prvaša koje su nam pripremili Karla i Luka. Berba nam je pomogla da se zbližimo jer smo prvi razred i još se dovoljno ne poznajemo. Jesi li već bila u berbi grožđa? Bila sam prošle godine sa školom, ove godine nije bilo toliko naporno kao prošle godine kada nismo ništa znali. Ove godine je u nama bio timski duh pa i timski rad. Ja u radu u Vinogradu sudjelujem već godinama i znam da to nije baš tako lagan posao kao što smo mi doživjeli kada smo bili taj dan tamo. Ima puno obrezivanja i okopavanja. Što ti se više svidjelo, rad i sama berba ili ručak i druženje s prijateljima? Pa svidjelo mi se zapravo oba dvoje, ali mi se jako malo više svidio rad jer to isto bilo druženje s prijateljima, a uvijek mi je drago pomoći. Aha. Lea, mi smo zaboravili spomenuti Žanu Majin. Zašto nju? Šta je bilo? Ona ti je bila glavni kamerman kad se snimale ove izjave. Stvarno? Da. Ali dobro, evo, sad smo to spomenuli. A nadalje, što imamo? Da, čuj. Ni drugi tjedan nije stvarno bio manje zanimljiv ili bogat. Biti, mi smo išli, bili smo sa novinarima u Turniću i bili smo domaćin ljetne škole povijesti. A da mi pogledamo kratki prilog iz Turnića. Mislim da bi to bila dobra ideja. Pa pogledajmo kako. U četvrtak 19. rujna članovi novinarske skupine i TV sekcije okupili su se u Turniću na terenskoj nastavi. Nakon zajedničkog ručka slijedio je rekreativni dio. Kroz zajedničke igre i sportske aktivnosti članovi su imali priliku upoznati se i dobro zabaviti. Osim toga, vrijeme su iskoristili i za planiranje rada u ovoj školskoj godini. Zašto si izabrala TV sekciju i novinarsku kao svoje izvannastavne aktivnosti? Pa TV sekcija mi je zvučala jako zanimljivo i uvijek me je zanimalo kako je to ispred i iza kamere, a novinarska uvijek sam u osnovnoj školi bila sam urednica i novinar, pa sam htjela nastaviti tim. Pa meni se TV sekcija činila najzanimljivijim i čisto tako najlakšim izvan nastavnim aktivnosti i čisto tako što me je Bog pozvao da budem u TV sekciji. Vidiš li se više u ulozi reportera ili snimatelja? Pa mislim u ulozi reportera. Lea, moja draga, jesi ti znala da su ovaj prilog radili prvaši? Kako si ti molim te skužila da su to radili prvaši? Pa mislim, u prilogu se navodi da su se oni lijepo zabavljali, družili, da su imali svakakve aktivnosti, da su imali svakakve planove.
A mislim, ja jedino što vidim na tom prilogu je prazna livada i Blajcifer kako stoji s aparatom. Kroz zajedničke igre i sportske aktivnosti članovi su imali priliku upoznati se i dobro zabaviti. Osim toga, vrijeme su iskoristili i za planiranje rada u ove školske godine. Draga moja Lea, šta smo mi to sad upravo pogledali? Pa di smo mi bili kad se to snimalo? Pa, igrali smo mafije. Pa to je kao nešto zbiljnije. Pa očito je. Guraš me, bebek, ali stvarno me guraš. Oprosti što sam velik čovjek. Lea, molim te mi reci sad kak da se mi vratimo na našu prvobitnu temu? Pa, ljeta škola povijesti. Da, naša škola je bila suorganizator i domaćin ljetne škole povijesti ovdje u Požegi. Znaš šta je bilo u subotu? Biskupijski dan. Šta je još bilo u subotu? Aha, koncert onaj. Znaš tko je nastupao na koncertu? Marija Husarima. Ja sam nastupao na koncertu. Zato si ga ispomenuo. Ne, nisam spomenuo zbog sebe, nego zato što je uistinu bilo prelijepo, a isto tako je važno napomenuti da je naš vjeroučitelj iz naše škole organizirao cjelokupan taj koncert. Najbolje da pogledamo sami reportažu. Da. U subotu 21. rujna u 20 sati održao se glazbeno-duhovni program Otvorite vrata Kristu. Ovo je već treći po redu koncert, a prvi je održan prigodom Euharistijskog kongresa u Požegi o 20. obljetnici biskupije. A svrha koncerta je najprije okupiti mlade, okupiti obitelji i pokazati da mlada crkva ima što ponuditi i ovom svijetu i ovoj kulturi. Nastupali su brojni poznati izvođači hrvatske glazbene duhovne scene, kao što su Marija Husar, Rafael Dropulić, Fra Marin Karačić, Hana Pelhe, Vanessa Mioć i drugi. A pratili su ih slavljenički bend Srce Isusovo i biskupijski zbor mladih. Mi pijemo u biskupijskom zboru mladih. Pijamo jako puno pjesama. A najdraža nam je... Tebi se prepuštam sve. Što očekujete od koncerta? Očekujemo jako puno ljudi. I još više zabave. Kao prvi dio programa održan je duhovni koncert u sportskoj dvorani Tomislav Pirc, a vrhunac večeri bilo je klanjanje u Požeškoj katedrali. Sprijateljili smo se sada i sa glazbenicima i sa izvođačima, sve se nekako više širi taj lijepi krug i mladi koji nam se priključuju iz naših škola. Evo, sve je to u službi toga, da oni vide koliko je crkva lijepa i da se onda kasnije mogu u nju ugrađivati i izgrađivati cjelovite osobe. Bilo je stvarno prekrasno, a cijelu snimku moći ćete uskoro vidjeti na našem YouTube kanalu. A sada krenemo dalje s programom. Znaš što se jučer događalo? Što? Pa pogledajmo. Привет всем! Мы сегодня отмечаем Европейский день языков, и мы сегодня учились русскому и польскому языкам с нашими учениками и преподавателями. Aha, kad smo već kod toga i naš razred, odnosno 3. A, je bio također u akciji. Pa pogledajmo. Evo, dragi gledatelji, bližimo se samom kraju i jedino što nam zapravo preostaje da vam se zahvalimo što ste uspjeli odgledati do kraja ovu našu emisiju i također se zahvaljujemo našim kamermanima koji su cijelo vrijeme bili ovdje uz nas, Dominiku Fogadiću i Luki Marjanoviću. Lea, imaš li što za nadodati za kraj? Pa evo, željeli bismo od vas gledatelja da komentirate tu na YouTube-u i također na Instagramu koga biste željeli da ugostimo te kako vam se sviđa ova emisija. Evo, to bi bilo to od nas. Vidimo se za 2 tjedna petkom u 5. Ćao!